Ništa sad donio. Jednu sam izdobio. Ti sam donio četiri lopte. Da. Znači, ove četiri lopte pravi iza vrata. Prije onda ti došla. I onda ne znači da ti. Ja sam donio četiri lopte. Jednu sam izvedio iz treće i dao četiri. Znači da su tri bilo lopte. Slušalice. Dobro. Nešto.
Lijep pozdrav dame i gospodo, evo nas na utakmici finala srednjih škola za djevojke. Utakmica između Sportske gimnazije Zagreba i Treće gimnazije također iz Zagreba. Evo krenula se odmah lijepo, cura iz Treće gimnazije, pogodila je Perić za prvo vodstvo na asistenciju Nike Nuh. I evo pogađa odmah kapetanica momčad iz Sportske gimnazije Nije Grizelj. Jurić probala sad svoj šut za tri, da je odna Sportska gimnazija u kontru, bio je smirit će to Grizelj. U isto vrijeme igra se i utakmica za treće mjesto između gimnazije Gospić, te klasične gimnazije iz Rijeke. Sportska gimnazija je u polufinalu pobjedila djevojke iz Rijeke, dok je Treća gimnazija izbacila gimnaziju Gospić. Evo i prvih slobodnih bacanja na utakmici. Prvo pogađa. Vlašić pogađa i drugo. I to je P2. Mul predvodi novi napad. Dala je za drugu sestru Mul. U prvoj petorki dvije su sestre za Treću gimnaziju. Pokušaj za tri. Iscurila je van. Hvata ovdje Savić. Grizelj je pokušao ovdje za dvojku, težak šut je to bio, s polu distanci ide Mul do kraja i bit će prekršaj. Dva slobodna bacanja će biti za Niku Mul. Pogađa prvo bacanje. Pogađa i drugo, ovdje sigurno je Mika Mul. Kapetanica momčadi iz Treće gimnazije. Lijepo sa pick and roll, ali loše dodavanje. Zato je Jurić lijepo odigrano i pogađa ovdje Gažunić. Dobra sada obrana ovdje Mike, ali ostaće lopta za Sportsku gimnaziju. Izvješće to Grizelj, dala je za Savić, pa Vlašić tamo čini mi se. Ide do kraja, lijep rolling, no nije uspjela završiti. I prekrasan pas sada Nike Mul, ali nije uspjela to završiti Jurić. Grizelj je ponovno sada u akciji. Ovdje se malo spetala, vidjet ćemo čija će lopta biti i sviran je prekršaj Nike Mul. Savić koja je leđima krenuta prema košu, probija, treba bi ovdje biti prekršaj, čini mi se, da. Biće dva bacanja. Gažunić je napravila prekršaj, Savić će imati priliku sa slobodnih bacanja. Državno prvenstvo organizirano je od strane Hrvatskog školskog sportskog saveza. Osnovne škole su odradile svoj turnir, sada su srednje škole. Kod cura bilo je 21 ekipa u konkurenciji, kod dečki 24. Uzele su ovdje nakon promašenog bacanja skok cura iz Sportske gimnazije.
Saborem 9, uzela je skok Krajinović. Lopta sa strane, vodstvo od 6-5. Lopta ide na Savić. Čeka ovdje Vlašić da se probi Krajinović. Ide do kraja, težak šut i lijepo table za povećanje vodstva 8-5. Ponovno Mul Mika predvodi napad. To je Perić tamo probila. Biće lopta za sportsku gimnaziju. Grizelj probija, težak, ponovno šut, ponovno prolazi. Ušiljala se ova lopta. Najveće vodstvo na utakmici danas i uzeli su timeout treća gimnazija 10-5. Rezultat 2 minute 46 sekundi do kraja utakmice. Kao što sam govorio, u ženskoj konkurenciji 21 ekipa, u muškoj 24. U finalu muške koja se igra u 11.30 sastoji se također sportska gimnazija i Vinkovci. Sa strane za igračice treće gimnazije. Ponovno Mula ovdje predvodi loptu. Perić probija iz okreta i sjajna obrana ovdje cura iz sportske gimnazije. Vlašić je sjajno odigrao obranu, evo je sada s loptom u napadu. Daje za Savić, pa sve u ruke kapetanice Grizelj. Lijepa pick and roll akcija, Savić sama pod košem i zabija nakon lijepog rollinga. Nakon lijepe akcije, rezultat je 12-5. Ide Mul, ponovno Mika lijepo prolazi, ima li prekršaja, nema, ide do kraja, 12-7. Grizelj protiv Mul, dvije kapetanice i Grizelj je probala ovdje sa distance, nije pogodila, evo druga sestra Mul je uzela loptu do kraja, lijepo, ali nema koša, ali ima skoka u napadu i nakon toga lijepo zabija Gažunić, skok u napadu i onda novi poen za treću gimnaziju, 12-9. Vlašić odigrala na Savić pod košem, pa Grizelj ponovno dolaze u pick and roll. Ostala je sada na manjoj igračici, ali Grizelj za tri, ništa. Lijevo kontre, evo lijepo ovo vidjela Perić, poslala loptu za Kažunić i novi laki poen za treću gimnaziju. Vlašić, prazan je rekat, krenula je u sredinu i ovdje sada prekrša ipak sa brojem 5. Perić je napravila prekršaj, čvrsto u obranu igraju. Dva slobodna bacanja bit će za Vlašić, sportsku gimnaziju 12-11, 55 sekundi je do kraja, zabija Vlašić prvo bacanje. Sigurno je i drugo. Ide nju, pa za Perić. Što su sada osmislile?
Ono, znači tu Aniku Mul, lijepo i iscurila je sada van. Savić ulovila skok, šalje za Grizelj. Ide novi napad Sportske gimnazije koji imaju i vodstvo od 3 razlike, 14-11. Ne žurim se sa ovim napadom, ali sjajna obrada ovdje. Nike Mul ide sada do kraja i promašuje, ali tu je druga sestra koja uzima ofenzivni skok. 15 sekundi do kraja, zamočili smiriti. I greši, greši. Ovdje sada požurila je Jurić i pogriješila. 4 sekunde do kraja, Vlašić ide do kraja i prekršaj će biti. Ponovno će na slobodna bacanja Vlašić. Prva dva je pogodila sigurno. Jurić je nakon greške u napadu ovdje napravila prekršaj. Dala šancu Sportskoj gimnaziji da ode i na veću prednost. Pogađa prvo Vlašić. Promašila je drugo. Ulovile su skok, nije bilo vremena za ovaj, da se uputi ovaj šut i završila je prva četvrtina rezultatom 15-11 za Sportsku gimnaziju iz Zagreba. Pepojena za Sportsku gimnaziju ima kapetanica Grizelj te Vlašić, dok je kod treće gimnazije najbolja Perić sa 6 poena. Ispričavam se, Gažunić je ovoga najbolja kod treće gimnazije sa 6 poena. Su cure za početak druge četvrtine. Lopta je za Sportsku gimnaziju. Grizelj ponovno predvodi napad, daje za Vlašić. Lopta do Grizelj, čuvaju Mul. Pick and roll, Grizelj i Savić. Grizelj do kraja, Grizelj pogađa. 7 poena za Grizelj. 17-11. Mulnika predvodi napad. Nije uspjela predati to sestri. Zukla se tamo Potoš Perić. Mul, lijepo. Dupli pas, nije završila, ali hvata druga sestra Mul i evo greške, evo greške. Perić je izlazila na tricu, slučajno je pogodila u nogu. Lopta će biti za Sportsku gimnaziju. Ponovno napad predvodi Grizelj, kapetanica. Ovdje se malo spetljala, odvojili su ju. Lopta je to bila sa strane za Livajušić. Nije pogodila daleku dvojku. Ide novi napad treće gimnazije. Jurić. Je za Gažunić, Gažunić do kraja. I prekršaj ovdje Krajinović. Gažunić će imati dva slobodna bacanja. Ona je na 6 poena kod treće gimnazije. Promašuje prvo slobodno bacanje. Ali pogađa drugo. 50% učinak. 17-12, sedmijen poen na utakmici. Grizelj odigrala na K
Krajinović, Krajinović, težak šut, zamalo ušla, već je zabila, tako jedno, Savić je uzela napadački skok, pa Vlašić zove u pik, Savić za tri, Vlašić ne ulazi, hvata loptu Gažunić i vuče naprijed Perić. Perić za Mul produžila dalje i lijepi dupli pas, Mul je probila u sredinu, zabila lake poene za treću Gimnaziju, evo ide odmah pokušaj brzog napada, Grizelj je pogriješila, bit će lopta za treću Gimnaziju. Išla odmah tražiti Savić, pod košem nije uspjela. Mul predvodi novi napad. Perić za tri promašuje, ali uzima svoj skok. Jurić, zamalo griješi. Ostaje lopta kod treće Gimnazije. Mul iscurila je ta lopta. I završila je kod Grizelj. Grizelj vuče u kontru. Ovdje je prekršaj, radi Gažunić. 3 minute 41 sekunda do kraja poluvremena. Lopta je sa strane za Športsku gimnaziju. Zamjena je kod treće gimnazije sa brojem 17. Izlazi Jurić, a ulazi sa brojem 7 Ivković. Grizelj pogađa, ovo su laki poeni za nju. I 7 poena sada ima Grizelj. Najbolja je kod Športske gimnazije, Dominika Mul. Lijepo probija, gubi ovdje loptu. Svirana je mrtva lopta. Lopta sa strane za treću gimnaziju. Izvešće Perić daje za Mul. Mul lijepo je probila, malo u noge, ali svejedno to lijepo. Ivković pogađa. Prvi poen, ušla je prije par trenutaka, evo je lijepo pogodila Vlašić. I sada ovdje izgubila loptu Krajinović, evo kontre, sestre Mul su tu, lijepo odigrano. I laki poen za treću gimnaziju, evo i timeouta, Športska gimnazija. Nakon ovih par uzastopnih pogrešaka, zovu timeout, 19-18 je. Ekspresno su se vratile djevojke iz treće gimnazije na pogon sestra Mul. Vraćaju se djevojke nakon time-outa. Evo i zamjene kod Športske gimnazije. Ušla je sa brojem 7 Rodek, koja je igrala sjajnu obranu u polufinalu protiv cura iz klasične gimnazije iz Rijeke. Par ukradenih lopti koje su na kraju presudile. Evo je upravo s loptom. Pa Vlašić. Grizelj se izloči na trojku. Pick and roll, Grizelj, težak šut. Perić je odigrala sjajnu obranu. Ide novi napad treće gimnazije, Mul. Pa Perić. Perić za tri, daleko metni pokušaj, ali Nika Mul je uzela skoki. Nema prekršaja, kod koga će završiti lopta. Još jedan napadački skok, ponovno nema koša i hvata Vlašić, ići će Športska gimnazija u napad nakon tri uzastopna promaša treće gimnazije. Vlašić igra pick and roll sa Savić, ide do kraja, lijepo s lijevom, prekršaja nema, Savić hvata loptu i na kraju se odbila
od djevojke s brojem 5 Perić. Lopta će biti sa strane ponovno za Športsku gimnaziju. Evo pokušaj za 3, to je bila sa brojem 5. Iva Jušić nije pogodila, Nika Mul. Sviran je ovdje prekršaj. Prekršaj radi sa brojem 13 Grizelj. To je bila namjerna, pa će Mul imati bacanja. Pogađa prvo. Sigurno je za sada s linije slobodnih bacanja. Kapetanica treće gimnazije. Pogađa i drugo. Loša lopta sa strane. Vodstvo 20-19 za treću gimnaziju. Nikamu. Evo na njoj je sada sa brojem 7 Rodek. Koja je, kao što sam rekao, odigrala dobro. Vidjet ćemo kako će protiv Nikamu. Ovdje je sada Gazunić išla brzopleto Grizelj, ne uspjeva pogoditi mu, hvata skok, vuče odmah u kontru. Lijepo je dala za Gažunić i Gažunić za sada igra sjajnu utakmicu. Evo je na 9 poena Grizelj. Sad će lići na Savić pod koš, neće, da je to za Livajušić, Bjanku, Grizelj. Savić dolazi u pick and roll, bit će ovo šut za 2, zamalo je ušlo, Savić uzela skok, prekršaja nema i na kraju ipak ne rade prekršaj. Prekršaj igračice sa brojem 17, Jurić, imat će Savić 2 bacanja, priliku da smanji vodstvo treće gimnazije. Savić pogađa prvo bacanje. Savić promašuje drugo, ali skače ovdje, to jest uzima loptu Grizelj. Novi napad Športske gimnazije, ima Višu Jurić ovdje 1 na 1. Grizelj probija, Mul je pomogla Koraci. Sjajna obrana Nike Mul koja je došla pomoći ovdje Jurić. Predvodi novi napad Nike Mul koja bi trebala uskoro igrati košarku u Americi na njihovom koleđu. Pogađa sada njena sestra svoje druge koš na utakmici i to je vodstvo 24-20. Grizelj daje za Vlašić, 20 sekundi do kraja poluvremena. Vlašić, Savić čeka za pick and roll. Vlašić čeka još da isteče vrijeme. Vlašić ide do kraja, promašuje, Mul je uzela skok. Perić hoće li izbaciti na vrijeme, hoće i neće biti pogodka. Završilo je druga četvrtina, 24-20, preokrenule su cure iz treće gimnazije. Taman prije poluvremena, dobru utakmicu za sad gledamo. Prva četvrtina šla je na stranu Športske gimnazije, druga ipak na stranu treće gimnazije.
Evo nas nazad. Vraćaju se djevojke sa odmora. Počinje drugo poluvrijeme finala srednjih škola za djevojke u kojem igraju Športska gimnazija i Treća gimnazija, obje škole iz Zagreba. Trenutno vodi Treća gimnazija 24-20. Najbolja kod Treće gimnazije sa 9 poena je Gažunić, a kod Športske gimnazije sa 7 poena njihova kapetanica Gerize, koja upravo ima i loptu. Fiksa Savić. Do kraja Grizelj, prekršaja nema, neće doći do lopte, hvata Muskok, lijepo naprijed za Perić, prekrasna asistencija, fenomenalna asistencija. Druge sestre Mul pogodila ovdje Perić. Vlašić ima loptu. Ide šut sa ove polu distance, težak je to šut. Mul hvata skok, a Savić radi prekršaj u pokušaju da uhvati napadački skok. Mul ponovno predvodi, daje za Perić, a Mul ponovno lijepo za tri, ne pogađa ovdje sa broj 17 Jurić, ali zato najbolja danas kod Trećeg gimnazije Gažunić pogađa svoje nove poene, 11 njenih poena za ovo isto 28-20. Ide na Savić, igra leđima prema košu. Dobra obrana od cure iz Treće gimnazije. A lijepi sada protok lopte, gađa tu Janka Livajušić, nije pogodila. Savić sa zvukom sirene. Ne znam je li stigla izbaciti, jest. Ali nije pogodila, te lopta za cure iz Treće gimnazije. Kamu. Lijepo je došla do svoje pozicije i lijepo pogodila. Evo nam i timeouta. Ovo je sada najveća prednost na utakmici. 10 razlike, 30-20. 9 poen Kamu. Zajedno sa Gažunićima 20 poena. Koliko je Športska gimnazija. Vraća se cura na teren. Lopta će biti za Športsku gimnaziju. Na terenu za Športsku gimnaziju su Livajušić, Rodek, Grizelj, Savić te Lašić. Uf, ovdje zamalo gubi loptu. Prolazi sa brojem 5, sjajno. Livajušić Bjanka, teški poeni. Za Treću gimnaziju su na terenu sestre Mu, zatim Jurić, koja je ovdje upravo izgubila loptu, Grizelj vuče u kontru, ide sama do kraja, ne pogađa, ko će uzeti skok, Savić, Savić i završava Savić. Sada lijepo odigrano, lijepo za povratak, 6 razlike. Zamalo ovdje krada Rodek, Jurić sama za 2 promašuje, ali ofenzivni skok i koš faul Gažunić, koja igra fenomenalnu utakmicu. Koš faul, 13 njenih poena, imat će priliku i za 14. Sada ovim poenima malo ohladila ovaj 4-0 koji su napravili cure iz Školske gimnazije.
ovu seriju 4-0. Gažunić pogađa bacanje. Stao sam na petorkama za treću gimnaziju, dakle sestre Vol, Gažunić, Jurić, Teperić. Lijepo probija, ali Gažunić zamalo krade. Liva Jušić Bjanka daje za kapetanicu koja je malo usporila napad. Lijepo odigrano i za tri promašio Bjanka, ali sjajan ovdje skok Rodek. Grizelj za tri. Nema koša. Muli uhvatila skok, predala svojoj kapetanici, svojoj sestri. Dobra ovdje obrana Rodek. Rekao sam da je sjajno igrala polufinal obranu, ali Mul sjajno pronalazi ovdje Gažunić koja nije pogodila tricu, malo se možda i ozlijedila u tom pokušaju, nije, nastavit će igrati Grizelj. Stale su malo na loptu, Vlašić sada će u pick and roll sa Savić za tri, promašuje skok hvata Gažunić. Vidit će novi napad za treću gimnaziju, Mika Mul prenosi loptu. I 8 sekundi je dosvirano sada. Niki Mul nije prošla na vrijeme svoju polovicu. Mora se za 8 sekundi proći prvi dio terena, što Nika nije napravila. Zvala je akciju, nije pripazila. Gdje je Grizelj. Grizelj izvlači se van. Sjajna obrana Nike Mul, ali dobro se snašla Grizelj. Biće ovdje, čini mi se, prekršaj. Prekriša napravila mu sa brojem 23. Lopta sa strane, izvešće to Liva Jušić Bjanka. Daje za Rodek. Savić dolazi u pik, lijepo do kraja, ali Jurić. Sjajna blokada Jurić, sačekala je pod košem. Blokirala ovaj pokušaj, 8 sekundi ostalo do kraja napada, Grizelj. Savić ovdje koja si uzima poziciju protiv Jurić. Savić 2 sekunde, Vlašić je pucala, ne pogađa Grizelj, uzela skok sa linije bacanja i pogađa Grizelj. Pogađa Grizelj sa linije slobodnih bacanja za 33-26. Nika Mul, prekršaj je ovdje radi Rodek koja stvarno igra sjajnu obranu. Nika Mul ponovno, Rodek ju prati, igraju pick and roll, Nika Mul ne pogađa sa polu distance, uzela je skok Savić, sada Vlašić vuče. Vlašić napada, napada Perić i sada prekratko loptu je uhvatila Gažunić i lopta je za Niku Mul. Sama je sada, niko ne pazi ovdje sa brojem 7, Ivković, no ne pogađa. Grizelj vuče u kontru, polukontru Sportske gimnazije. Će li šutnuti, neće, da je za, završila to sada kod Savić. Lijepo utrčavanje, Grizelj, lijep pas Savić iz posta. Lijep pregled igre, lijepi poeni. Grizelj na 11 poena, najbolja kod Sportske gimnazije, sada je to 5 razlike. Gažunić, lijepo za Mul, Mul produžila za Ivković, lijepa akcija djevojaka iz treće gimnazije, 35-28. 16, sada 15 sekundi do kraja, čekat će to Grizelj, da ne ostane treće gimnazije napad, Grizelj, Rodek, Savić, težak pas, krade ovdje to Perić, sekunda do kraja Gažunić i ne znam da li bi ovo vrijedilo, no nije ni važno, promašila je ovdje Gažunić. Koja je najbolja
kod treće gimnazije, ima 14 poena. Vraćaju se djevojke na teren, ovdje posljedna četvrtina počinje, vode cure s treće gimnazije 35-28. Svakako dostižna prednost. Lopta je za treću gimnaziju Sestre Mul, započinju novi napad. Čeka ovdje da se neko otvori, Galunić gde je probla do kraja, lijepo, prekrasno, sad Mul, lijepa asistencija, lijepi novi poeni, to je sad 9 razlike. Grizelj, Vlašić za 3, kratko, lijepo putanje, ali kratko Grizelj je došao do lopte. Pa igra, sjajno igra proti Galunić, 1-1. Grizelj za 3, ne pogađa, i skok hvata Jurić, de Mul, i ovo prekrasno dodavanje, gledanje u jednu stranu, dodavanje u drugu, Jurić pogađa, jako, jako lijepo Nika Mul. I prekrše sada radi ovdje Nika Mul, bit će i zamjenik kod sportske gimnazije, sprema se za igru Savić, te Bačerina, a izlazi sa brojem 5 Liva Jušić-Bjanka, te sa brojem 7 Robek izlazi van. Savić, del napada leđima, lijepo je okrenula ovdje Jurić, završila na drugi obruč, nije bilo pomoći s druge strane. 39-30, Nika Mul predvodi novi napad treće gimnazije. I krade sada Vlašić loptu, ne, Mul je uzela za Galunić i bit će bacanja. Bit će bacanja za danas najbolju kod treće gimnazije. Evo, ponovno zamjene, izlazi sa brojem 11 Vlašić kod sportske gimnazije, a ušla je sa brojem 7 Rodek, koja igra poprilično dobru obranu. Zadužena uvijek za najbolje igračice, bar nekoliko sam u ovih par utakmica primijetio. Pogađa prvo, Galunić. A pogađa je i drugo, 16 njenih poena, to je sada 11 razlike za treću gimnaziju. Grizelj predvodi novi napad. Savić je uzela lijepo, zauzela dobru poziciju, nije dobila loptu. Sa brojem 9 je sada Krajinović imala, pa Rodek, pa ponovno do kapetanice, sve nazad, koja lijepo prolazi i zabija svoj 13. poen. Lijepo sada Jurić, pa Jurić koja je izašla na reke Galunić, sama je bila Perić, ništa od toga, Grizelj hita u brzu kontru, surila se i ne uspjeva pogoditi, ne uspjeva pogoditi. Nažalost sportske gimnazije, Mul će smiriti, daje za svoju sestru. Rodek na Niki Mul.
pobjednika Mul, prekrasno do kraja, prekršaja nema, ona je promašila, vuče sada u kontru Bačerina sa brojem 10, stala je, dala za Rodek, ona čeka ovdje Savić, Grizelj za Savić koja ima manju Perić, ali sjajna obrana ovdje Perić, čini mi se da je i blokirala ako sam dobro vidio. Mul. Pa lopta za Jurić. Jurić, lijepo za Niku Mul i promašuje Nika Mul. Čini se da se dogodilo nešto sa gležnjem. Nisam primijetio da li je gležanj ili je nastavit će Nika Mul. Čini se da će malo odmoriti Nika Mul. Tako je. Ušla je sa brojem 18 Raguž. Sestra je sada preuzela kapetanicu, Grizelj, ona također čuva Mul. Dobra obrana Mul, išla teškim šutom, ali ostala lopta za sportsku gimnaziju Savić. Sa distance ne pogađa Galunić, hoće li zadržati loptu, hoće. Mul ponovno. Pa Galunić za tri, ne. Prekršaj Grizelj ovdje. Zamjene kod športske gimnazije, vratila se sa brojem 11 Vlašić, izašla je sa brojem 10 Bačerina. Mul igra pick and roll sa Jurić, Jurić je na vrhu 32 za Galunić, lijepo, prekrasno, igra fenomenalnu utakmicu, 18 njen poen, vodstvo treće gimnazije, 43-32. Ovdje je Grizelj. Da je van za Rodek, pa Vlašić. Vlašić napada Perić. Lijepo Savić to odmah produžila do Krajinović koja pogađa. Evo i za mene vraća se Nika Mul, nije bila dugo vani. Vraća se, znači da je, nadamo se, sve u redu sa nogom. Jurić na vrhu trice, daje za Niku Mul, ovdje pick and roll Mul, daje van za Perić, lijepo odigrano, sama je ostala, promašala, lopta ostaje za treću gimnaziju, Galunić, ali kradu ovdje cure iz sportske gimnazije, Vlašić je krenula, malo je usporila, možda bi trebale malo ubrzati minuta i 14 je do kraja, a gube 9 razlike. Vidjet ćemo mogu li ona iznenaditi, mogu li što smisliti. Grizelj ima loptu, Savić zauzima poziciju protiv Jurić. Savić napada, Jurić sjajna obrana. Sada Mul to za Perić, lijepo, dupli pas i zabija svoj treći koš, ispričavam se četvrti, 8 poena ima sestra, druga sestra Mul, ovdje Rodek daje van za Krajinović, težak šut, dobro su to obranile cure iz treće gimnazije i predvodi novi napad Nika Mul, 40 sekundi do kraja utakmice. Velikih 11 razlike za treću gimnaziju Nika Mulić će u pick and roll sa Jurić, lijepo je izvadila van Mul i evo i njenih novih poena, 10 sada njenih poena i bojim se nedostižnih 13 razlike. Nedostižnih za športsku gimnaziju. Grizelj ovdje i čeka da iscuri vrijeme. A treća gimnazija. Djevojke osvojile su državno prvenstvo za srednje škole.
pobjeda 47-34. Fenomenalna utakmica. Galenić koja je zabila 18 poena. Nika Mul 9, njena sestra sa 10 poena. I to je to od ženskoga finala. Budite s nama na muškom finalu koje je na rasporedu u pola 12:11:30.
Lijep pozdrav, dragi gledatelji, gledateljice. Počelo je finale srednjih škola državno prvenstvo Hrvatske između gimnazije Vinkovci te športske gimnazije iz Zagreba. Krenuo je prvi napad, ovdje je pogriješio sa brojem 8 Tomić. A zatim je napravio i prekršaj. Te lopta za športsku gimnaziju. Loptu će prevesti kapetan Mance sa brojem 5. Lijepo sa Strunjaka. Za tri pokušaj, ovdje broja 8, Nazor promašio lopta za Vinkovce. Prenosi ovdje loptu Lucić. Lijepo napada, lijepo dodavanje Vujeva. Odigrao za Cindrića. On je pak kapetan kod gimnazije Vinkovaca. Za brojem 15, ovaj centar, ovaj lijep pokušaj Mance. Promašio. Ide ponovno Vinkovci. Lijepo, ponovno na kapetana koji radi korake, radi grešku. Lopta je za športsku gimnaziju. Nazor je to izveo, Mance sada predvodi loptu. Lijepa ovdje akcija iz bloka, ništa, neće pokušati. Ide leđima, je pokušao sa brojem 7 na Šolaja, nije uspio. Vuče ponovno sa brojem 6 Vujeva, pogriješio je. Mance sada napada Vujevu. Lijepo odigrano, lijepa akcija, Strunjak za Šolaju pod koš koji ovo ne može promašiti. Vujeva za Cindrića, evo pokušaj za tri i lijepo pogađa sa brojem 12 Lučić. Prva trica na utakmici, 5-2. Mace. Lijepo ide sada pokušaj za tri, ovdje odgovara športska gimnazija sa brojem 8 Nazor. Lijepo pogodio. Vujeva je odigrao pik, još jedan pokušaj će ovo biti za trojku. Lučić dvije za redom povezao. Lijep šut, lijep izbačaj. Mance je predvodi napad. Sa brojem 9 ovdje lijepo prošao
Bašić. Treba je takozvani folter, nije pogodio. Lopta će biti za Sportsku gimnaziju. 14 sekundi do kraja napada. Lijepo ponovno će biti za tri. Ovdje je pokušao ponovno Nazor koji je pogodio prošli. Ali ne uspjeva kao Lučić odgovoriti sa dvije vezane. Lijepa sada akcija ovdje Vujeva koji je proigrao svog kapetana Cindrića. Koji nije uspio završiti, ali je izborio prva slobodna bacanja na utakmici. U konkurenciji kod dečki u srednjoj škole bilo je čak 24 ekipe. Evo dvije najbolje su Vinkovci i Sportska gimnazija. Za treće mjesto se odigralo utakmice između gimnazije Krapina te Split. Split je on je odio uvjerljivu pobjedu. A ovdje rano vodstvo 10-5, gimnazija Vinkovci. Da vidimo što može ovdje Sportska gimnazija. Napada manjeg od sebe ovdje Strunjak, ali nije uspio završiti. Vuče brzu kontru sa brojem 6 i prekrasno ovo odigrano. Od table pogađa Tomić. Prekrasna akcija, odigrala se na igrača više. Time out kod Sportske gimnazije. Lijepo su krenuli šuterski gimnazija Vinkovci, 3 pogođene trice su to već, 13-5. Dobro su krenuli u utakmicu. Državno prvenstvo u organizaciji Hrvatskog školskog sportskog saveza koji djeluje od 2006. okuplja županijske, gradske, školske saveze, naravno za promociju sporta, za organizaciju ovakvih natjecanja. I to u Zadru, gradu košarke. Mislim da nema boljeg mjesta da se odigra finale državnog prvenstva. Lopta je za Sportsku gimnaziju, izvešće to Nazor. Mance tu već čeka. Kreće novi napad Sportske gimnazije. Lijepo izbačaj. Strunjak je to probao, nije pogodio. Kreću Vinkovci, Lučić je to. To je pogodio dvije lijepe trice. Sad brojem 8 je Tomić probao. Lijepo sada stepek Vujeva. Ali ne pogađa. Nazad čini mi se. Lijepa finta šuta i Strunjak. Kroz obranu to dobro pogađa. Kroz dobru obranu. Vujeva za Lučića. Lijepo odigrano. Sjajna akcija. Odigrao se kao da će Lučić se ponovno dići na trojku. Vidjeli smo da lijepo pogađa. Dvije već ima. Ali on šalje svojom kapetanu pod koš koji zabija lake poene. Strunjak zove u pick and roll Šolaju. Prekršaj Filipa Vujeva. Lopta sa strane za Sportsku gimnaziju. To je kod Bašića. Bašić u pick and rollu. Lijepo za Šolaju. Šolaja, jako težak šut. Sjajna obrana Cindrića. Loptu hvata Lučić. Vujeva. Finta šuta, lijepo ponovno pick and roll i ponovno Cindrić pod košem. Lijepo vrte pick and roll, stvarno njihov kapetan to za sada sjajno koristi sa 8 poena već. 40 sekundi do kraja prve četvrtine. Mance za Nazora, lijepo. Jako lijep izbačaj, to je već druga trica Nazora.
17-10. Filipujeva ponovno sa kapetanom ovdje u akciji Lučić čuva ga dobro Mance, Lučić do kraja teško, ali sjajno dodavanje za Cindrića, fenomenalno. Sjajno koriste ovdje prostor u rekotu koji ostavlja sportska gimnazija. I već 10 poena kapetana Cindrića. Mance do kraja, lijevom, prekrasno, težak je ovo bio šut, ali je prekrasno završio Mance. I evo, novog, gotovo je prva četvrtina. 19-12, vozi gimnazija iz Vinkovaca. Lučić dvije pogođene trice, kapetan Cindrić 10 poena. Kod sportske gimnazije sa 6 poena, odnosno dvije pogođene trice, najbolji je Nazor. U 10 se odigralo finala u ženskoj konkurenciji. Pobjedu su odnijele cure iz treće gimnazije iz Zagreba protiv također sportske gimnazije. Dakle, i cure i dečki sportske gimnazije su bili u finalima. Cure su propustile svoju priliku, dečki protiv Vinkovaca trenutno gube. Se polako vraćaju na teren. Loptu je na početku druge četvrtine ima sportska gimnazija. Izveo je Strunjak za kapetana Manca. Bašić, težak pokušaj, ali hvataju svoj promašaj. Strunjak je uzeo taj skok, dao za Nazora. Nazor napada Nazor i gdje će biti prekršaj broja 6, Filip Bujeva. Ako se ne varam, drugi prekršaj Bujeva. Mance je probao, nije pogodio. Sa brojem 7 uspio uzeti skok Šolaja, ali u sudaru dolje pod košem i tu loptu je uspio izgubiti. Bujeva ponovno pokreće napad za Vinkovce. Što su sada osmislili, Lučić je imao loptu, poslao van, pa Cindrić, pa Bujeva, finta šuta, ide u sredinu, prekrasno, teško. Između dvojice Filip Bujeva prekrasno pogađa, imat će priliku za tri poena, upisati tri poena ako pogodi slobodno bacanje. Prvi poen i danas Filipa Bujeve. I pogađa i to dodatno bacanje za sada najveću razliku do sada, 22-12, 10 razlike. Mance, lijepo je, prekrasno je pronašao u kutu Bašića sa brojem 9, koji pogađa tricu. Smanjuje na 7 razlike. E, vidimo što Vinkovci, Vujeva probija, vadi van. Ali nisu pogodili tricu, nije pogodio drugi Vujeva. E, lijepo sada, lijepa blokada Strunjaka, lijepa obrana, ide u kontru sportska gimnazija. Mance ovdje, malo su mu tešku loptu dali, uspio je smiriti. Mance napada obruč, prekrasna asistencija za Šolaju. I sa brojem 6, treći faul Filipa Vujeve. Prekrasna asistencija Manca, ali pod prekršajem je bio Šolaja, koji će imati sada dva slobodna bacanja.
događa prvo. Događa i drugo. Šolaja. Vinkovci kreću sa novim napadom. Filip Vujeva. Taj je kapetan od Cindriću, pa Lučić. Evo pick and rollu sa Vujevom. Pokušao je svoju treću tricu, nije pogodio. Ide Nazar u kontru. Nazar, lijepo prekršaja. Nema, kažu sudci. Lopta je za koga? Za Sportsku gimnaziju uspio se izboriti. Šolaja je sjajno za loptu. Mance, na Šolaju nije uspio, Cindrić uzeo tu loptu i sada radi prekršaj Šolaja sa brojem 7 kod Sportske gimnazije. Novi napad za Vinkovce. 3 minute 40 sekundi do kraja druge četvrtine. Promašio je Vujeva za tricu. Loptu nisu uspjeli uhvatiti i Sportska gimnazija će imati novi napad. Mance predvodi napad svoje momčadi. Bašić. Bašić, lijepa obrana Vujeve. Šolaja, to je za tri, ako se ne varam, da. Nije nagazio crtu, a bit će time out. Sada za gimnaziju iz Vinkovaca. Dobra serija Sportske gimnazije od 8-0. 22-12 vodila je gimnazija iz Vinkovaca, ali evo sjajno su se vratili dečki iz Zagreba na samo dva razlike. 22-20 za gimnaziju iz Vinkovaca. Polako igrači na teren nakon ovog time-outa. Vidimo što su dogovorili u momčadi gimnazije iz Vinkovaca. Lučić predvodi novi napad. Vujeva Filip. Lijepo na stranu. Brojem 8 je ovdje pokušao Tomić, jednom je pogodio, drugi put promašio cijeli koš. Mance igra sa Šolajom, nije na vrijeme izbacio to van, evo sad jedna sa distance pokušao iz Trunjaka, promašio je, lopta je kod Vinkovčana. Lijepa asistencija za kapetana Cindrića, koji je ovo sjajno leđima odigrao, izgurao Šolaju i zabio svoj 12. poen. Mance. Da, akcija za Bašića. Dobra obrana gimnazije iz Vinkovaca. Bašić uhvatio svoj promašaj. Lopta lijepo ide. Nazor je ostao sam, tentirao je ovdje dodavanje. Kao da će ići na Manca, nije. Pogađa svoj 9. poen. 3-3, ako se ne varam, je Nazor pogodio. Lučić, Cindrić, lijepo. Ništa od toga, lopta sa strane, zagledan se iz Vinkovaca, izvješćaju loptu sa brojem 8 Tomić. Vujeva Filip za 2, dosta težak promašaj, skokilo je Strunjak i predvodi Nazor, novi napad Sportske gimnazije. Dosta je Šolaja sada sa Tomićem, tu bi mogao iskoristiti svoju veličinu i to i radi.
promašuje prvi put, hvata skok i pogađa u skoš faul. Nije moglo bolje završiti Pošolaju. Iskoristio je taj tu visinsku prednost i pogodio je za vodstvo Šporske gimnazije. A može i povećati to vodstvo, što je i napravio. 10 poena Šolaje. 26-24 vodi Šporska gimnazija. Filip Ujeva lijepo do kraja promašuje. Cindrić uzima skok u napadu i njegova lopta curi van. Smirit će to Šporska gimnazija. Mance će krenuti s organizacijom novog napada. Strunjak dao za Bašića. Bašić za tri promašuje. Hvata loptu kapetan Cindrić. Ide u novi napad gimnazije iz Vinkovaca. Vujeva, Filip promašuje. Iscurilo je to van. Ko će do te lopte? Cindrić je uspio uzeti. Nisu ga izgurali van. Lopta je kod Vujeve. Vujeva i lijepo Šolaja blokira, vuče. Sada Mance brzo u kontru stao je. Nazor je sam na trici. Nije potegnuo i radi prekršaj. Saboran 13. Drugi Vujeva. Sjajna serija u ovoj četvrti Šporske gimnazije. Mance, piku sa Šolajom, probaće on za tri, težak promašaj. Lučić kreće novi napad za Vinkovce. Vujeva Filip, prekršaj Šolaje, čini mi se, tako je. Lopta će biti sa strane za gimnaziju iz Vinkovaca. Još je 30 sekundi do kraja poluvremena. Lijepo, ali previše. Možda je trebao potegnuti ovdje Ujeva. Je sada kontra Šporske gimnazije. Mance ostao s Cindrićem. Tu je on brži. Manje, ali brži. Šolaja protiv Vujeve. Što je sviran prekršaj. Odgurivanje Vujeve. I dva bacanja će imati Šolaja. Jer su Vinkovčani iskoristili svoj bonus. Šolaja. 70 poena najbolje kod Šporske gimnazije. Promašio sada svoje prvo bacanje. Kod Vinkovčana sa 12 poena najbolje je kapetan Cindrić. Šolaja drugo bacanje, promašio je drugo, Cindrić uhvatio skok, iscurila je ova bacanje. Vujeva predvodi novi napad, Vujeva za tri, težak promašaj. Tražio je prekršaj, prekršaja nije bilo. Gotovo je prvo polovrijeme, vodstvo Šporske gimnazije 26-24, nakon što su gubili 10 razlike. Sjajno finale pred nama, podjednake dvije momčadi.
Vratili su se momčadi na teren, povratak na drugo poluvrijeme. Nakon predvije četvrtine, Sportska gimnazija vodi 26-24. Loptu prvi u drugom poluvremenu imaju Vinkovčani. Vujeva Filip za Lučića. Lučić je pogodio dvije trice u prvom poluvremenu, daje pod koš za Cindrića. Vujeva sam je sada ostao ovdje sa brojem 8. Tomić koji izbacuje van ponovno. Sjajna obrana Sportske gimnazije. Vujeva, težak šut, Cindrić se bori za skok, hvata taj skok, kapetan daje za Vujevu, ponovno promašuje i Cindrić, ofanzivni skok. Sjajno igra Cindrić, stvarno bori se pod košem, hvata i obrambene i napadačke skokove, aj evo već je na 14 poena. Mance organizira novi napad, prekršaj ovdje Vujeve pod košem, sa brojem 13, drugog Vujeve. Pokušaj bio Bašić da mu pobjegne, da izbori poziciju za šut, no Vujeva je napravio prekršaj. Lopta sa strane za Sportsku gimnaziju. Izvešće to upravo Bašić. Bašić za Strunjaka koji promašuje šut sa distance. Lučić predvodi novi napad. Lučić pa Vujeva. Sada griješi ovdje sa brojem 8. Tomić, Mance do kraja i Mance lijepo lijevom rukom završava, kapetan Sportske gimnazije. Četvrti poen njegov danas. 28-26. Tomić čeka Cindrića da mu dođe u blok. Stao je sa dodavanjem, teško. Ovo je bilo malo riskantno. Došlo je do Vujeve. Vujeve napada Strunjaka. Vujeva tražio je prekršaj, nije ga dobio. I lopta za Sportsku gimnaziju. Mance predvodi novi napad. Pod koš za Šolaju koji je bio najbolji u prvom poluvremenu za Sportsku gimnaziju. Na 10 poena. Bašić, daleka dvojka. Hvata Cindrić, premašio je. Ide Lučić u novu organizaciju napada Vinkovčana. Lijepo, teško, teško. Sjajna obrana, biti mi se Mance da je to bio na njemu ili ipak Bašić koji je dobio neki udarac u ovom pokušaju Lučića. Težak je obio šut Lučića, ali pogodio je sjajno njegov osmi poen nakon dvije trice. U prvom poluvremenu sada i lijepo iz prodora pogađa Lučić. Vrlo važne poene za Vinkovčane. Mance za Bašića, Bašić sa Šolajom ide u pick and roll. Šolajov napada Cindrića i sjajna obrana Cindrića, fenomenalna obrana Cindrića, blokada upisana. Lučić radi prekršaj Mance. Htio je zaustaviti ovaj napad Mance i to je pametan prekršaj. Loptu sa strane će izvesti Tomić. Daje za Filipa Vujevu, koji u principu organizira gotovo sve napade, eventualno Lučića, Lučić, koraci Lučića. Malo se je zaletio. Vidimo što su smislili sada igrači Sportske gimnazije, Mance i Strunjak. Su odigrali ovdje Mance za tri, još jedan težak promašaj Manca. Probao je dva put za tri, dva put je promašio. To dosta loše. Vujeva Filip predvodi napad. Malo su stali s koševima pod košem, s Cindrićem košima, ovdje je za tri probao Vujeva, promašio i lopta za Sportsku gimnaziju. 2 minute i 50 sekundi
do kraja treće četvrtine, 28-28. Egal ovdje u finalu srednjih škola za dečke. Strunjak za Šolaju. Šolaj ostao na Vujeva, odnosno ostao na Šolaj. Tu prednost Šolaja nije iskoristio. Lučić sad vuče da je za Vujevu. Vujeva napada Strunjaka. Vujeva prekršaj Šolaje. I to je, bojim se, četvrti prekršaj za najboljeg strelca Sportske gimnazije. Ne znam hoće li ga ići sada odmarati. Ili će ostati još u igri. Šolaja, 10 poena, ali i 4 prekršaja već ima. Vujeva Filip. Pogađa prvo. Pucao jedno bacanje u prvom poluvremenu, to je pogodio. Pogađa je drugo, siguran sa linije slobodnih bacanja, a Sportska gimnazija ovdje čini mi se timeout, ne, samo je zamjena, ispričavam se, ulazi sa brojem 6 Brkušić, upravo je Šolaja izašao zbog tih problema sa faulima, ne žele ga rano izgubiti, Šolaja važan igrač, Mance, bacio je to van do Brkušića. Brkušić za Nazora. Nazor za tri. Ne pogađa. Borba ovdje velika. Lopta za Sportsku gimnaziju. Baš Brkušić koji je ušao nedavno ovdje uspio izboriti pokraj Cindrića loptu za Sportsku gimnaziju. Mance će izvesti. Mance za Strunjaka. Strunjak napada leđima. Vujevu van, lijepo za Brkušića i Brkušić pogađa tricu, ovo sjajno je krenuo, nakon što je izborio loptu još za Sportsku gimnaziju, sada i pogađa tricu, lijep početak, lijepo je za ući utakmicu, Vujeva za tri, kratko, na prvom obruču vuče Mance, Mance staće na loptu, zna kad treba stati. Nazor izvukao se na tricu. Nazor. Nazor pogađa. To je njegova četvrta trica, ako se ne varam. 12 poena, sada je on trenutno najbolji strelac Sportske gimnazije. Lučić. Lučić. Traže ovdje korake Sportske gimnazije. Nije stosvirano. Vujeva. I faul u napadu. Faul u napadu. Napravio je Sebran 13. Vujeva. A pozvali su sada time out. 34-30 vodi Sportska gimnazija nakon par vezanih greškica. No, ništa, to još nije gotovo. Da nama još cijela četvrtina nakon ovoga. 4 razlike za Sportsku gimnaziju. Vratili su se sad igrači na teren. Nazor započinje novi napad Sportske gimnazije. Bašić igra sa Strunjakom. Pitenov, Strunjak će probati za tri. Strunjak pogađa lijepo i za trojku. I to je sada 7 razlike za Sportsku gimnaziju. Tomić za Cindrića. Cindrić Strunjaka sada čuva kada nema Šolaje. Vujeva. Vujeva prekršaj ovdje Brkušića. Brkušića koji je dobro ušao sa klupe, pogodio ticu, izborio jedan napad.
dodatni. I ponovno Vujeva. Vujeva napada, daje van za Lučića. Lučić, lijepa finta šuta za Vujevu. Vujeva, težak promašaj, ali Cindrić je tu i pod prekršajem Cindrić. Sjajan skakač kapetan Cindrić. Izborio je podosta novih napada za Vinkovčane. Sada ima priliku sa slobodnih bacanja. Promašio je prvo bacanje. Promašio sada i drugo, lopta će biti za Sportsku gimnaziju. Mance predvodi novi napad. Desetak sekundi do kraja, smirit će to Sportska gimnazija. Mance lako prolazi kraj Lučića. Pokušao je takozvanog flotera, nije prošao. Bašić za tri. E, Bašić! Bašić pogađa trojku. Veliko oduševljenje i velikih 10 razlika za ulazak u četvrtu četvrtinu. Ovo je sada prvi put da se Sportska gimnazija malo odvojila. Vodili su Vinkovčani 10 razlike, 22-12. Vratili su se gimnazijalci iz Zagreba. I sada evo preokrenuli, vode oni 10 razlike na sam ulazak u četvrtu četvrtinu. Vraćaju se polako igrači na teren. Sjajan pucački dan za Sportsku gimnaziju. Povezali su nekoliko trica, evo i sada na tih velikih 10 razlike. A imaju i loptu za početak posljednje četvrtine. Strunjak je izveo, evo mu natrag lopte. Traže loptu kapetan Mance, čuva ga Vujeva Filip, sada Lučić. Vujeva ostao na Strunjaku, tu je veći Strunjak, lijep pas, ali još bolja obrana Tomića koji krade loptu, ide Filip Vujeva, ide do kraja sam i promašuje. Nakon lijepog prolaza Mance, brzo Mance je išao na atrakciju i griješi Mance. Griješi. Ušao je kod Vinkovčana sa brojem 4 Brčić. Čini mi se umjesto drugog Vujeve, tako je. Lučić ovdje ima loptu, Lučić. Lučić za Brčića. Brčić. Navijačima bačena ova lopta. Greška Brčića. Lopta sa strane za Sportsku gimnaziju. Idu sada na pressing preko cijelog terena. Vinkovčani ne bili uspjeli izboriti koju loptu. Mance. Mance novi napad organizira za Strunjak koji promašuje na utricu. Brčić je uzeo skok. Lučić napada. Lučić za Cindrića i tamo radi Strunjak prekršaj na Cindriću. Biće lopta sa strane za Vinkovčane. Dobro, Ivan, ovaj to. Čujemo se putem, ja Ivan ćemo krenuti, moramo nekako.
Vujeva Filip. Cingrić je u pick and rollu, Vujeva fintira, šut, ništa od toga, Lučić. 4-3 sekunde do kraja napada, Lučić ubježi lopta, greška, Mance napada, Mance daje za Brkušića i Brkušić pogađa svoj peti poen. Sada već 12 razlike velikih, 4,5 minuta do kraja utakmice. Tomić, lijepo je isfintirao, došao do kraja i ubacio je Tomić. Ubacio je to Tomić, a nastavit će sa pritiskom Vinkovčan i Mance. Mance... Nazor ima loptu. Čuva ga Lučić. Nazor za tri, težak šut i težak promašaj. Najboljeg strijelca kod Sportske gimnazije. Vujeva i prekršaj Nazora. Čudi se ovdje Nazor, ne znam točno čemu. Svi čini da je bio čisti prekršaj. Pozvan je i timeout. minute i 50 sekundi do kraja utakmice finala srednjih škola u konkurenciji dečki. Kao što sam već rekao, za treće mjesto su odigrale gimnazije iz Krapine te iz Splita. I Split je uvjerljivo slavio u toj borbi za treće mjesto. Se da je tamo sirana bila očito tehnička, možda Nazoru, ne znam sad. Pogodio je Vujeva prvo bacanje. Drugo je promašio, 50% u ovom odlasku na bacanja. Ali još loptu sa strane imaju Vinkovčani. 9 razlike, 42-33. Zadi Tomić, Lučić je kod lopte, nismo dugo vidjeli neke njegove poena. Vujeva za 3, Vujeva! Pogađa sada važnu trojku. 42-36, samo je 6 razlike. Mance zove akciju, lijep blok dolje za Nazor, ali Tomić mu je ostao blizu, dobra obrana Vinkovčana. Mance morat će do kraja, promašuje Mance, ali uzima svoj skok i sad je sam ostao na trici Strunjak koji promašuje i Vinkovčan ima šansu zavratiti se potpuno u igru. Vujeva napada, Vujeva prekršaj, deosviranje prekršaj. Žale se sada na svaku odluku sudca, ovdje čini mi se da je Strunjak usvirana. Njegova treća osobna pogreška. A Vujeva će ponovno na bacanja. On je trenutno na 9 poena kod Vinkovčana i dalje je kapetan Cindrić najbolji strelac sa 14. Evo i 10. Pogađa prvo slobodno bacanje. Drugo promašio, ali Cindrić pod košem. Cindrić, Šolaja, sjajno
Nema prekršaja ovdje sada. Grubo Strunjaku Lučića. Biće dva nova bacanja. Četvrta osobna pogreška za Strunjaka. Dvije za redom je sada povezao Strunjak. Tri minute do kraja. Nešto manje od tri minute do kraja utakmice. A pred nama čini se zanimljiva završnica. 42-37 vodi Sportska gimnazija. Lučić pogađa prvo. Ušuljala se lopta. Pogađa i drugo. Kreće novi napad Sportske gimnazije Zagreb. Mance. Neumorni Mance. Svaki napad predvodi kapetan. Ide sada lijepo do kraja, ali Tomić je presjekao. Evo kontre. Vuče Vujeva. Daje za Lučića. Lučić! Baš sam rekao da dugo nismo vidjeli njegove poene. Evo sada prva do slobodna bacanja. Odmah sljedeći napad zabija ponovno. To su Lučićevi novi poeni, 12 poena sada ima Lučić, drugi je strelac iza kapetana Cindrića. A mi imamo egal utakmicu, 42-41 za Sportsku gimnaziju iz Zagreba. Vinkovčani su gubili na početku četvrtine, 40-30. Evo, primili su samo dva poena do sada u četvrtini, u ovih gotovo 3,5 minute, a zabili čak 11. Vraćaju se polako igrači na teren za ovu zanimljivu završnicu. Stvarno smo svašta vidjeli i vodili su jedni i drugi po 10 razlike i obje momčadi su se vraćale. Idu odmah dalje na taj pressing preko cijelog terena. Brčić čuva Bašića. Bašić sa Strunjakom, pick and roll napada Brčića. Teška lopta, ali došla je do Strunjaka. Koje šalje za Manca. Manca od treće pokušaj za tri. I završava kao i prva dva pokušaja teškim promašajem. I prvi i drugi put je stvarno promašio nemoguće Mance. Evo i ponovno sada Vinkovčani imaju šancu za potpuni preokret i vodstvo. Lučić za tri, promašio je Cindrić sa šolajom i Vujeva hvata skok. Zanimljiva utakmica ovdje, stvarno gledamo Vujeva. Vujeva visoko, onako floater šalje za vodstvo Vinkovčana i za svoje nove poene. 12 poena sada ima Filip Vujeva. Fenomenalna utakmica. Bašić neće potegnuti za tri, ali kao da će se odvažiti. Ovdje Mance vodi novi napad. Mance za šalaja pod košem. Nema koša. Potpuna ludnica ovdje u dvorani sada. Vinkovčani stvarno sve ne igraju, griješi Filip Vujeva. Strunjak je uzeo ovu loptu, a Nazor će započeti novu akciju. Nazor protiv Tomića. Cindrić ga je sada preuzeo. Nazor, teško će preko njega bacati ovdje. Lučić izreagirao nogom, što je dobra stvar za Vinkovčane. Moći će svako uzeti svog čovjeka. Bašić. Strunjak dolazi u pik. Bašić lijepa u sredinu Šolaja. Ide u Cindrića i curi van. Nevjerojatno. Šolaj koji je dalje na onih 10 poena iz prvog poluvremena. Ušao čvrsto u Cindrića. Čini se da je to bio udarac u pleksus, ali dobro će biti kapetan. Kapetan koji igra fenomenalno obrambeno, ali i ofanzivno hvata i napadačke skokove. Kapetan Cindrić
A upisao je 14 poena. Lučić predvodi novi napad. Lučić. Da, Cindrić je upravo, pa Brčić. Dolazi mu u pik Cindrić. Vujeva i promašuje tricu. Nazor hvata skok. Promašuje Vujeva sada tricu koja bi bila iz izrazite važnosti. Mance za Strunjaka, pa Nazor. 8 sekundi do kraja napada. Nazor i koš faul. Koš faul Nazora. Fenomenalno je prošao Nazor. Ima sada priliku zabiti bacanje i dovesti Sportsku gimnaziju na 3. Ispričavam se, na 2 razlike. Ali promašuje. Sada Vinkovčani imaju šansu. Ko će doći do te lopte? Šta je svirano? 12 sekundi do kraja. Lopta za Zagrepčane, za Sportsku gimnaziju. 12 sekundi do kraja, 44-43. Evo i time out za igrače Sportske gimnazije. Fenomenalna utakmica pred nama, dostojna finala. Vidjet ćemo što će sada dogovoriti na time-outu Sportska gimnazija. Vidjet ćemo mogu li Vinkovčani odigrati obranu. Imaju 12 sekundi da uzmu loptu i probaju nešto organizirati, sjuriti se prema košu. Nazor je promašio bacanje za 2 razlike, ali uspjeli su doći do lopte ponovno igrači Sportske gimnazije. Strašna utakmica, stvarno. Izvešće Bašić ovaj auto. Vidimo na koga će se ići. Na Nazora, čini se. Ovdje sada Nazor, čini mi se, malo naglašava prekršaj. Pokušao iznuditi možda nesportsku namjernu. Nije uspio. Mance i prekršaj Lučića. Dosta brzo su to uspjeli odraditi. 9 sekundi do kraja. Loptu izvodi Bašić. Prekršaj Brčića. I na bacanje, ali nije slobodni bacanje. Nazor. Bonusu su sada obje momčadi. E sad, Nazor ako pogodi oba bacanja, Vinkovčani će trajati tricu za izjednačenje, ali neće pogoditi oba. Promašio je drugo za redom. Ima šancu dovesti na 2 razlike, čime Vinkovčani mogu ići ili po izjednačenje ili po pobjedu. Nazor ponovno promašuje. 6 sekundi do kraja. Vujeva do kraja. Šta je ovdje? Prekršaj na Tomiću. Pa nevjerojatno šta gledamo danas. Tomić sada ima veliku šansu izjednačiti, a i dovesti Vinkovčane do velike pobjede. Ostalo je manje od sekunde do kraja. Tomić ima 2 bacanja, ovo će biti fenomenalno. Možda nas očekuju još i produžeci. Sve ovisi sada ova 2 bacanja. Nazor je promašio 3 bacanja zaredom. Nazor koji igra fantastičnu utakmicu. 14 poena upisao, čini mi se da je pogodio 4 trice. Dakle,
očito da je dobar šuter, ali evo, tri bacanja zaredom nakon što je zabio koš uz faul, a nakon toga i nakon prekršaja Brčića je promašio dva bacanja. A sada Tomić ima veliku, veliku šansu da Vinkovčani ovdje osvoje turnir ili barem izjednače. Vidjet ćemo što nas sada čeka. Manje od sekunde, kažem, je do kraja, ne može se tu ništa stići. Ako zabije Tomić, evo i dvorana je na nogama. Dvorana je na nogama, stvarno sad ovo teret za Tomića. Priprema se Tomić i promašuje prvo. Promašuje prvo Tomić. Promašuje prvo Tomić, vidimo hoće li biti izjednačenja. Stvarno ovdje ludnica u dvorani. Tomić pogađa! Pogađa Tomić, 44-44. Ništa od toga. Biće još i lopta za Vinkovčane. Biće još lopta za Vinkovčane pod košem. Sada imaju i šansu za pobjedu. Kakva greška kapetana Manca. Bacio je loptu u aut, vrijeme nije isteklo. I sada velika, velika šansa za Vinkovčane. Izvešće upravo Tomić kojem je dao to izjednačenje. Za Brčića i težak promašaj. Bit će produžeci. Fantastična utakmica, stvarno dostojna finala Hrvatske u srednjim školama. Vinkovčani su u zadnjim sekundama izjednačili. Očekuje nas, dakle, još igre. Produžeci. Stvarno, sjajnu utakmicu smo danas pratili. 3 minute će se igrati dodatka. Uspjeli su Vinkovčani bacanjem Tomića praktički u zadnjim sekundama doći do izjednačenja. Na kraju su imali taj brzi šut za pobjedu koji nije prošao. Brčić je promašio. Obje su momčadi ulaze u ovaj produžetak sa u bonusu. Dakle, svaki prekršaj značit će bacanja za jednu i za drugu ekipu. Lopta je za Vinkovčane. Izvešće Tomić. Vjera već spremno čeka. Nova akcija. Tomić sa Lučićem. Lučić traži Cindrića pod košem. Cindrić napada Šolaju i lijepo prekršaj Šolaje, kažu suci. I to je njegova peta osobna, tako je. Šolaja će morat produžiti na klupu. Peta osobna pogreška, ljutite ovdje Šolaja. A umjesto njega na teren ulazi Brkušić. Stvarno fantastična utakmica. Ušao je još jedna promjena kod Sportske gimnazije. Sa brojem 10 je ušao Husinec. On je ušao umjesto Strunjaka, koji također više se neće vraćati u igru. Cindrić pogađa. Pogađa kapetan Cindrić za vodstvo Vinkovčana. Mance za Husineca, pa ponovno Mance.
Manca napada Brčića. Brčić dobra obrana, ali uz prekršaj i bit će dva bacanja. Prekršaj je ipak mislim sviran na Lučiću. Ovdje je nesporazum, očito nije znao Mante da ima dva bacanja. Mance na 4 poena danas. Imali snage i smirenosti, premašao je prvo. Umorni su sada već igrači, to je očito, treba izdržati ovaj tempo čitavu utakmicu. Mance promašuje i drugo, ali skok hvata Brkušić. Nazor sam na trici. Nazor pogađa. Nazorova, čini mi se, peta trica. 17 poena Nazora. Sjajnu utakmicu igra. Lučić ide do kraja. Lučić prekršaja nema, kažu suci. Ide na sada Mance. Smirit će Mance. Ne. Bašić. Bašić napada Brčića. Prekršaj radi Brčić. I bit će to nova bacanja. 47-45. Ako Bašić pogodi oba, to je već, ha, možemo reći, značajnija prednost. S obzirom da je 2 minute do kraja, nešto manje od 2 minute. Bašić 6 poena upisao u ovoj utakmici. A evo i sad da malo da prekine taj post kod slobodnih bacanja. Nikako nisu mogli zabiti igrače Športske gimnazije. Evo Bašić promašuje drugo. Loptu hvata Cindrić. 48-45. Vujeva, vuče Vujeva, daje za Brčića, Brčić, daleka dvojka, čak je to bio dosta ovoga težak šut. Daleka dvojka, nije bila čak ni trojka. Bašić za tri, uf, kakav promašaj Bašića, malo se zaletio, a onda radi prekršaj i Vujeva će na slobodna bacanja, na liniju slobodnih bacanja. Bašić je ovdje ubrzao, htio je riješiti utakmicu sa još jednom tricom. Na kraju napravio ono najgore, promašio sve, a onda napravio faul na Filipu Vujevi. Vujeva je na 12 poena. Isto toliko ima i Lučić, 15 ima kapetan Cindrić. Pogađa prvo Vujeva. 48-46. Minuta i pol do kraja. Vujeva. Pogađa i drugo Filip Vujeva. I to je sada samo pola koša razlike za Športsku gimnaziju. Stvarno fantastična utakmica. Mance. Lučić ga čuva. Mance. Manca napada Brčića, da je to van, Mance, 5 sekundi do kraja i svirane 3 sekunde u reketu, čini mi se Bašiću, još jedna greška Bašića. Tako je, da, mislim da on nije izašao 3 sekunde i velika šansa za Vinkovčane da ponovno dođu u prednost. Vujeva daje za Lučića, Cindrić mu je tu u piku, van za Tomića, Vujeva sam na trici, fintira. Vujeva prekratko na prvom obruču, ko će to loviti na kraju, čija je lopta za Športsku gimnaziju? Za Športsku gimnaziju izborio je Husinec tu loptu, možda i najmanje na terenu, pokraj najvećega. Mance ponovno predvodi novi napad, čuje ga Vujeva. Mance, Brčić je ispred njega. 10 sekundi do kraja napada, 30-ak do kraja utakmice i sviran prekršaj. Cindriću čini mi se, ne, Brčiću, ispričavam se, i koš, faul Manca. Velika šansa da sada dođu na 4 poena razlike.
time bi stvarno bili blizu da ovoga puta osvoje. Ne, vidjet ćemo. Mance promašio dva prethodna, pogađa ovo, ušla je nekako lopta i to je velikih četiri razlike, 51-47. Lučić tio je na tricu, nije se digao. Vujeva dugo čekaju, uf, težak šut. Težak šut Filipa Vujeva. Preko ruke je probao. 22 sekunde do kraja, htio je ubrzati cijeli napad, cijeli proces. Mance ima loptu, Lučić ga stišće, radi prekršaj i dva bacanja će biti nova za kapetana Manca, koji je trenutno na 7 poena. Evo i podrške sa tribina za Mance. Mance pogađa prvo. Promašio drugo. Pet razlike. 16 sekundi do kraja. Vuče. Vujeva, finta šuta za tri, Vujeva pogađa, Filip Vujeva pogađa tricu, nevjerojatno, 52-50, 10 sekundi do kraja, pogodio je tešku tricu. Postao najbolji strjelac svoj momčadi sa 17 poena, no to je mi je vjerojatno manje važno. Bitnije je ovdje pobjeda, odnosno doći do izjednačenja. Da vidimo, može li Mance biti 100% na ovoga puta sa slobodnih bacanja. Pogađa prvo. To je sada 53-50. Ako zabije drugo, puno će značiti. To su ipak dva posjeda razlike. Mance i pogađa. Siguran Mance. 10 sekundi do kraja. Time out za Vinkovčane. 54-50. Na kraju Mance fantastičan u završnici. Pogodio je i sva bacanja. Pogodio je i onaj prodor kada je trebalo. I evo 10 sekundi do kraja. Vode 4 razlike sada gimnazijalci iz Zagreba. Vinkovčanima bi nam bi možda najbolje ovdje igrala jedna trica, a onda odmah raditi brzi faul. Teško je to, 10 sekundi je do kraja, vidjet ćemo što nas čeka, ništa nije nemoguće. E, sada vidimo što su isplanirali Vinkovčani. Tomić će izvesti loptu sa strane, vjerojatno će ići na brzu tricu. Vidjet ćemo na koga, samo Vujeva ili Lučić možda. Vujeva, rade mu dva pika. Uf, težak šut, promašaj, još teži i to bi bilo to. Sportska gimnazija iz Zagreba, prvaci su države nakon produžetaka. 54-50, fantastična stvarno utakmica, dostojna finala, a sada ide slavlje Sportske gimnazije. Djevojke nisu osvojile, ali zato momci jesu. Čestitke i Vinkovčanima koji su odigrali fantastičnu utakmicu. Najbolji strijelac kod Sportske gimnazije sa 17 poena bio je Nazor, također 17 je upisao sa brojem 6 kod Vinkovčana Vujeva Filip. A sada će ići dodjele nagrada.
Halo. Thank you.
Veliki pljesak i čestitka za Riječanke, Bročane, Riječanke. Dopredsjednica Hrvatskog školskog sportskog saveza, gospođa Jadranka Duvančić, podijelit će medalje priznanja za drugoplasirane, srebrne, Špogi Zagreb. Još jedan pljesak za Špogijevke. Gospodin Nikola Perković, predsjednik Hrvatskog školskog sportskog saveza, dodijelit će priznanje, pehar i zlatne medalje za zlatne djevojke iz 3. gimnazije Zagreb. Iskrene čestitke i veliki pljesak još jednom za djevojke iz 3. gimnazije Zagreba i voditelja. U kategoriji mladića gospođa Orlić će dodijeliti medalje za trećeplasiranu ekipu školskog sportskog društva Octopus Split. Pljesak za trećeplasiranu ekipu Brončani Splićani. Gospođa Jadranka Duvančić podijelit će medalje za po meni zlatne, ali ovaj puta srebrne Vinkovčane školsko sportsko društvo Polet. Iskrene čestitke. Thank you.
Jedan veliki pljesak za Vinkovčane. I voditelja Mateja Buhača. I na kraju našeg današnjeg turnira srednjih školskih sportskih društava, gospodin Nikica Perković dodijelit će medalje priznanja najzlatnijima. Zlatni Špogi Zagreb!